Pa evo, prema prvim procjenama Državnog zavoda za statistiku vidimo da su još uvijek brojke dvoznamenkaste. Iako to na prvi mah znači da je nekako usporavanje, nemojmo zaboraviti da je baza prošle godine bila vrlo visoka, oko 7%, što znači da je to kumulativno još uvijek 17,5-18%. I ono što je zanimljivo u ovoj inflaciji, da su cijelo vrijeme govorili da je ona generirana visokim cijenama energije, a vidite da je cijena energije rasla 7,5%, a cijena hrane 15%. E sad netko mora objasniti zašto duplo više raste cijena hrane, ja, od cijene energenata. Ovdje je ponovno nekakva kalkulacija ovih koji pumpaju cijene, koji govore cijelo vrijeme da je to zbog cijena energije. Ja. Vidimo da hrana ide duplo brže, 100% više. Ja. Što znači da vlada ove mjere koje je donijela za energiju daju određene učinke, međutim na tržištu se događa nešto drugo i 100% su veće cijene ono što nije utjecano na energiju i to očekujemo i od Ministarstva gospodarstva i od vlade da javnosti kaže zbog čega duplo više raste cijena hrane od cijene energije. Može li si kako tome stati na kraj? Pa mislim da će ovdje morati ponovo trgovci dati svoj odgovor zbog čega 100% veća cijena hrane od energije i ovdje očekujemo stvarno kooperativni odnos sa državom jer država je stvarno napravila što se tiče cijene energije maksimum. Ima li ona država kakve mehanizme po tom pitanju što se tiče da ide prema trgovcima? Bojim se da jedini mehanizmi moraju ići prema povećanju plaća. Ono što smo vidjeli državnog inspektorata da će i zaustaviti cijene, zamrznuti cijene, to je mali korist za hrvatske građane. Ono što se treba činiti je ići u povećanje plaća, još jednom u povećanje mirovina. Jer kažem, u svijetu nitko još nije uspio cijenu kontrolirati. Međutim, ono što se radi za povećanje standarda je da su vlade odgovorile povećanjem plaća i povećavanjem mirovina. To je jedini recept u borbi sa inflacijom.